Lijep pozdrav. 15. siječnja 1992. godine, kada je Hrvatska postala međunarodno priznata država, domovinski je rat bio u jeku. Gotovo trećina zemlje bila je pod okupacijom JNA i srpskih pobunjenika. Na svoje tada priznate granice Hrvatska je izašla tek nakon završetka mirne reintegracije istočne Slavonije, Baranje i zapadnog Srijema, odnosno nakon 6 godina. Danas obilježavamo dva iznimno važna datuma naše povijesti. Stoga su naši gosti, državna tajnica u Ministarstvu vanjskih i europskih poslova, Zdravka Bušić, dobro nam došli. Dobro večer. U Osijeku nas čeka bivša savjetnica prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana i nekadašnja predsjednica Nacionalnog odbora za uspostavu povjerenja u procesu mirne reintegracije Vesna Škare Ožbolt, a u Vukovaru gradonačelnik Ivan Penava. Lijep pozdrav i vama. Dobro večer. Dobro večer vama, vašim gostima, kolegama u studiju i svim gledateljima Hrvatske radiotelevizije. Zahvaljujem. Gospođo Bušić, osnovno vanjski politički ciljevi Hrvatske u proteklih 26 godina su ostvareni. Republika Hrvatska je danas etablirana država i ima svoje mjesto u svijetu. No kakvo je to mjesto i kakve su hrvatske politike prema susjedima, Europi, pa recimo i šire? Da, Hrvatska je ostvarila doista svoje vanjsko-političke ciljeve, kao što je to i uvijek govorio prvi predsjednik dr. Franjo Tuđman. Mi smo znači postali članica, respektabilna članica međunarodne zajednice, postali smo članica u svim relevantnim međunarodnim organizacijama, na primjer Vijeće Europe, naravno Ujedinjeni narodi i konačno Europska unija, naravno i NATO. Znači, mi smo članica svih tih jako respektabilnih i jedna uvažena članica međunarodne zajednice. Hrvatska je doista postigla svoje ciljeve. Hrvatska među, što ja želim posebno istaknuti, Hrvatska je pobjedila u ratu, pobjedila je u miru. I Hrvatska, ja mislim, nema, ja bih se usudila reći, nema pravo za neku malodušnost. Znači, postigli smo jako puno i postižemo još i danas. Sa susjedima imamo, naravno, otvorenih pitanja, ali rješavamo ih u dobrosusjedskim odnosima i rješavat ćemo i dalje. Hrvatska je kao i sve ostale zemlje Europe i svijeta, naravno, pogotovo Europe, jer mi smo ovdje. I, znači, Hrvatska nema. Ja bih rekla da apsolutno Hrvatska je uspjela u svim onim namjerama što smo i zacrtali kad smo Hrvatsku stvarali. Idemo za sada do Osijeka. Gospođo Ožbolt, kakvom vi vidite poziciju Hrvatske 26 godina nakon priznanja? Što su bile greške, a što uspjesi? Molim vas vrlo kratko. Pa ja mislim da su veliki uspjesi sama činjenica da je Hrvatska dobila svoju neovisnost i samostalnost 91. godine. Velike su to stvari povijesne za Hrvate i građane Hrvatske koji žive u Hrvatskoj, tako i za one koji Hrvatsku smatraju svojom domovinom, a žive u inozemstvu. Idemo i na trenutak do Vukovara, eto, nekad bogati istok Hrvatske, nažalost srpskom okupacijom jako je unazađen. Kakvom vi ocjenjujete sve politike dosadašnjih vlada prema tom području? Pa gledajte, ovo je nesporno i moramo reći da je povratkom istočne Hrvatske matici državi ostvaren, zapravo i zaokružen onaj više stoljetni san koji smo sanjali, a to je konačna cjelovita slobodna Republika Hrvatska. Iz tog konteksta, naravno, kad govorimo o višestoljetnim snovima i konačnim njihovim ostvarenjima, da moramo biti zadovoljni upravo na tragu ovoga što je kolegica Bušić rekla, nema razloga za pesimizam, za kukanje i bilo što drugo, dapače. Kad gledamo usko, gledajući iz ove pozicije grada Vukovara, okruženja, naravno da ne možemo biti zadovoljni, jer povratkom u grad Vukovar, dolaskom ovog terija pod ingerenciju hrvatske vlade i hrvatske države, je počeo zapravo tek realno pravi povratak na ovaj prostor. Obnovljene su kuće, obnovljena infrastruktura, međutim svi svjedočimo da se ljudi nisu vratili u broju u kojem su trebali i da u segmentu gospodarstva niti jedna hrvatska vlada, nažalost, se ne može pohvaliti kvalitetnim i dobrim rezultatima kakvi bi bili za očekivati, poglavito kad je u pitanju, kako ste rekli,
nekada razvijeni istok, odnosno grad Vukovar. Zahvaljujem za sada. U povodu obilježavanja međunarodnog priznanja i završetka mirne reintegracije, premijer Plenković ustvrdio je da je Hrvatska u proteklim godinama ostvarila ključne strateške ciljeve, posebno članstvo u NATO-u i Evropskoj uniji. Želim još jednom svima čestitati 26. obljetnicu međunarodnog priznanja Republike Hrvatske. Isto tako važnu 20. obljetnicu okončanja procesa mirne reintegracije Hrvatskog Podunavlja. Trenutka kada je uz pomoć međunarodne zajednice najuspješnije UN-ove operacije UNTAES-a Hrvatska zaokružila svoju teritorijalnu cjelovitost i na taj način pokazala kako bez ikakvih žrtava, bez vojne operacije ima i potrebnu odvažnost i mudrost i potporu međunarodne zajednice da reintegrira svoj teritorij. Sve to možemo zahvaliti prije svega u to doba državničkoj mudrosti i vođenju hrvatske politike, prvom predsjedniku dr. Franji Tuđmanu, žrtvi hrvatskih branitelja, ali tada već stasaloj hrvatskoj diplomaciji. Evo poruke koju je predsjednica Republike Kolinda Grabar-Kitarović poslala danas iz Iloka govoreći o završetku mirne reintegracije. Naš dolazak u Vukovar, u taj simbol hrvatskih patnji, hrvatskih otpora, hrvatskih težnji za slobodom, hrvatske želje za povratkom na svoje istočne granice, na Dunav o kojem pjeva i hrvatska himna, to je naš znak, naša odlučnost da želimo zaista mir, pomirbu, da želimo stvarati povjerenje za trajan život, da u budućnosti više nikada ne dopustimo ono što nam se desilo. Danas u Iloku želim izraziti isto uvjerenje, istu opredjeljenost i istu odlučnost. Republika Hrvatska bila je i bit će čimbenik mira i suradnje sa svima koji to žele. Stojeći nadoma granice s Republikom Srbijom, mi danas našim susjedima pružamo ruku mira i suradnje u nadi da u Srbiji imamo iskrenog sugovornika u procesu nalaženja odgovora na otvorena bilateralna pitanja, kao i za suradnju u svim pitanjima i novim izazovima kojima nas može izložiti budućnost. Gospođo Bušić, srbijanski predsjednik Vučić sinoć je poručio kako bi se htio susresti s hrvatskom predsjednicom. Kaže, bilo bi to ljekovito. Što je zapravo lijek za poboljšanje odnosa? Pa razgovarati je uvijek dobro, vrlo kratko. Ja mislim da Hrvatska i Srbija imaju dosta za razgovarati i imamo dosta otvorenih pitanja. Jedno od najbolnijih pitanja za Hrvatsku je na naši nestali. I evo, počnemo rješavati, najprije riješimo to, pa ćemo rješavati sve druge otvorena pitanja, a ima ih Hrvatska i Srbija ima ih dosta, ali mogli bismo i trebali bismo i nadam se da ćemo mi to konačno i početi. Znači, ne samo naše nestale, nego li i arhiv, i naravno kako i na koji način su predstavljeni Hrvati u Srbiji kao manjina i kako i na koji način mi smo potpisali određene sporazume i trebaju se konačno ti sporazumi i poštivati. Evo i na kraju isto pitanje i za Osijek i za Vukovar. Vjerujete li u skoru normalizaciju odnosa sa Srbijom? Po dvije rečenice, molim vas, već smo na kraju. Normalizacija odnosa postoji, ali treba je naravno dalje razvijati. Potrebno je riješiti pitanje nestalih, ali potrebno je riješiti i pitanje granice na Dunavu. Ja podsjećam da je sredina Dunava samo privremeno rješenje koje je ostalo tako već privremeno 20 godina. A Šarengradska Ada je isključivo hrvatski teritorij i nalazi se na prekoj strani Dunava. I idemo još u Vukovar. Zaključak. Ne vjerujem. Realno se nadam tome, ali sve ove godine koje su iza nas i stavovi koje aktualna politika u Republici Srbiji zastupa, koja apsolutno negira agresiju na Republiku Hrvatsku, zločine koji su počinjeni u ime velikosrpske politike i osvajanja teritorija, ne da mi za pravo da vjerujem u to da će stvari krenuti u boljem smjeru, jer je to naprosto građanje kula na iluziji. To bi zahtijevalo od Republike Hrvatske da iznegira Domovinski rat, da zaboravi svoje žrtve, a to se, ja vjerujem i nadam se, neće dogoditi. Stoga tek kada Srbija doživi katarzu, onda možemo na zdravim osnovama krenuti budućnost graditi skupa. Zahvaljujem gostima u dobrosusjedskim odnosima. Da. Zahvaljujem gostima u Vukovaru i Osijeku. Gospođo Bušić, hvala i vama što ste bili gošća večerašnje Teme dana. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.